prvo iskrena sućut obitelji Miljavac, zatekla me ova vijest. Pavao Miljavac je bio i načelnik glavnog stožera, bio je i ministar obrane i dao je veliki doprinos u Domovinskom ratu i u stvaranju Hrvatske države. Okušao se i u politici, bio je i saborski zastupnik i najmanje što može Hrvatska država učiniti i Hrvatski sabor, očekujem da stave knjigu za knjigu žalosti i da se dostojanstveno ga isprati na vječni počinak.